U organizaciji Hrvatske akademije za znanost i umjetnost u Bosni i Hercegovini i Matice Hrvatske Mostar u prepunoj dvorani hotela Ero predstavljena je knjiga Nacija i nacionalno pitanje autora akademika Bože Žepića, profesora emeritusa Sveučilišta u Mostaru. Večeras nas je okupilo njegovo novo znanstveno djelo Nacija i nacionalno pitanje. Predstavljanje ovog znanstvenog djela značajno i po tome što se ono pojavljuje kao prvi uradak Hrvatske akademije za znanost umjesto Bosne i Hercegovine. Mislim da ćete se svi složiti sa mnom u tvrdnji da je upravo ova knjiga zorni prikaz načina razmišljanja i djelovanja uglednog sveučilišnog profesora iz koje se zrcali potreba i smisao postojanja sveučilišta kao prostora u kojem se mogu njegovati i izraziti ovakvi ljudi. Nije li ova knjiga u konačnici onaj trag koji svi mi, učitelji, nastojimo ostaviti generacijama koje dolaze, naš doprinos kao unaprjeđenju zbilje u kojoj djelujemo? Govoreći o knjizi, hrvatski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović kazao je kako je riječ o posebnom dijelu čija je uloga u ovom vremenu višestruka. Može poslužiti kako studentima u jednom svom dobrom dijelu, tako i onima koji pripremaju nastavu profesorima, jednako tako znanstvenicima, političarima, ali i svima onima koji se drznu govoriti o ovoj temi, a o Bosni i Hercegovini ne znaju ništa, kao i tematici, tako da uveliko svima nama može pomoći. Prema riječima autora, u knjizi se raspravlja o nacionalnom pitanju, od pojma, otvorenosti i aktualnosti, pa sve do različitih shvaćanja i važnosti. Nacija je jedna kategorija koja je nastala kroz cijelu ljudsku povijest, od najmanjih ljudskih zajednica do najveće, i da je ona ljudska potreba, da čovjek ne može bez udruživanja s drugim ljudima živjeti na ljudski način, kao Robinson Crusoe na golom ili nekom usamljenom otoku. Njemu su potrebni drugi ljudi, udružujući se on postaje jači i tako može opstojati. Prema tome, nacija će još za duga vremena, po mom uvjerenju, a i drugih s kojima dijelim mišljenje, ostati važna kategorija, a s njom i nacionalno pitanje. Žepić je ovom knjigom dao obol traženju puta i nalaženju rješenja kako se do cilja može doći, a da ne ostanemo u tunelu u kojem smo zatečeni minulim ratom.